Već jednostavnim listanjem novina u omiljenom kafiću možemo pratiti kako je sve povezano, kako su moćni ljudi umreženi i koliko je sve temeljeno na novcu. Već i same vijesti jasno pokazuju da teorija urote nije samo teorija, kaže naš današnji gost Krešimir Mišak, autor hit emisije Na rubu znanosti Hrvatske radiotelevizije. Možda je malo poznato da je Krešo Mišak svoj novinarski put započeo u obrazovnom programu Hrvatskog radija, a to je počela i njegova svakodnevna zadaća čitanja novinskih članaka. Novine su zapravo odličan izvor informacija, sve piše u njima kad stavite prave naočale, piše Krešo u svojoj najnovijoj knjizi. Ovo vrijedno djelo naziva se Sve piše u novinama i ne samo da analizira novinske vijesti, već donosi i jednu novu teoriju spontanih događaja i jedan novi zakon, Šokreov zakon obratnosti naziva. I prema Šokreovom zakonu obratnosti naziva, teorija urote zapravo nije teorija, dok ništa spontano nema u razvoju političkih događaja. Iako ljudi nevoljko zbog negativne etikete žele priznati da urota postoji. Nisam zapravo, generalno govoreći, stvarno nikad pratio dnevnike, vijesti i te stvari, uglavnom sam bio o dnevnim zbivanjima neinformiran. Ali u zadnje vrijeme, od zadnjih par godina, kako sam se sav indoktrinirao s tim svim podacima iz svih tih pozadinskih zbivanja, kad sam povezao ljude i shvatio ko je od glavešina na svijetu je od kuda došao, kad sam jednom znao ko je koga postavio, ko je s kim šurovao, da su Bush i Clinton kompići, da je Obama Barack su postavili isti koji su postavili ove prije, kad sam jednom sve te priče povezao i shvatio da to nisu odvojena tijela, i onda sam počeo čitati novine. Te su me novine postale nevjerojatno zabavne, zato se u njima počelo događati da vi imate jednu vijest koja ima potpuno točne podatke i u kojoj sve piše što se zbiva, sve. Ali apsolutno nitko, i čak i novinar koji to piše, to ne može povjerovati, ne može povjerovati. Drug će interpretirati zbog jedne nametnute priče. Evo daću jedan konkretni primjer koji to vrlo jasno pokazuje. Primjerice, imamo situaciju u kojoj je nekakav, recimo Obama Barack, predsjednik, došao u Davos među bankare i odmah na početku im rekao: dečki, kriza je bila zbog vas, izvolite nekakvu globalnu financijsku regulativu napraviti da to više ne bude. Odmah je s tim krenuo. I onda su oni 3 dana bile razne konferencije, ništa o tom nije događalo, i zadnji dan na neslužbenom dijelu sa strane, dakle na rubu kao te konferencije u Davosu, su se opet skupili on, Sarkozy i takve neke predsjednice koje su uglavnom sve Bilderberzi postavili i stisli bankare, i na kraju je to izišlo da, evo, jedan korak su potpisali prema nekakvoj globalnoj financijskoj regulativi. Sad što se događa? U novinama je lijepo pisalo, predstavljeno je bilo kao da je jedan dobar Obama Barack došao do tim zločestim bankarima, da ne bi više bilo krize, jer je kriza nastala od njih. I ti sad kad to čitaš, jednostavno ne možeš vjerovati kako je istina skrivena pred tvojim vlastitim očima, jer zapravo se događalo sljedeće. Postoji već dugo vremena tendencije prema stvaranju svjetske centralizirane financijske diktature i svjetske banke. I sad što se događa? Da bi čovjek išao prema svjetskoj banci, odrisao se vlastite samostalnosti, potrebne su lažno generirane krize, no to je naravno ta situacija, problem, reakcija, rješenja, koja više nije ništa novo. Ne? Znači, stvori se problemi, izazove se reakcija ljudi, dajte učinite nešto i ponudi se rješenje koje uvijek ide u smjeru veće centralizacije. I sad što se događa? Imamo Obama Baracka kojeg su postavili ista ta jedna struktura korporatista, koja je i vlasnica tih banaka i koja je potaknula tu financijsku krizu. Dakle, zašto niko ne uočava kud to ide, odnosno neki uočavaju, zato se radi o malim koracima. Svaki od tih malih koraka je jedan korak bliže nekakvoj, recimo, centraliziranoj diktaturi, u ovom slučaju bankarskoj, financijskoj. I sad, ne znam da li sam bio dosta jasan, ali imate priču u novinama u kojoj očigledno je što se događa. Ti vidiš potpuno jasno da je još jedan igrokaz napravljen prema toj svjetskoj banci, a u isto vrijeme u novinama to predstavljeno nevjerojatno slijepački, ovaj koji je pisao apsolutno svu propagandu zapravo prihvatio o Obami Baracku kao humanisti, o zlim bankarima, i jednostavno u toj priči, zato je moj prijatelj rekao da se svijet uopće ne može interpretirati bez teorije urote. I to je istina. U novinama se isto tako moglo pročitati da su nakon svjetske financijske krize i nakon što su Amerikanci počeli tiskati novac,
Javili su se ljudi, javila se Svjetska banka, javio se MMF, javio se već i dobro poznati George Soros sa idejom da je doista krivo da se svjetska ekonomija bazira na tom dolaru koji je eto tako jadan i slab i da je vrijeme da se uvede jedna nova svjetska valuta koja bi bila jaka, koja bi se zvala Bankor i isto tako jedna svjetska centralna banka. To je isto pisalo u novinama. Pa ja recimo to nisam vidio, da sam vidio sigurno bi to stavio u knjigu. Ali u svom slučaju, ako čovjek te vijesti u novinama gleda kao izdvojene događaje, ništa mu nije jasno. Ovo je mislio ovo, je mislio ono. Ali ako on zna da istoj strukturi i za isti plan rade bankari i Obama, Barack i George Bush i MMF i Svjetska banka i Soros, i da znaju koji im je krajnji cilj. Odjednom ti koraci postoje potpuno očigledni. Zapravo, evo, ti si sad isto kada mogla biti jednu ovakvu knjigu napisati. Vidim da si na pravom putu. Pa kao u svim detektivskim pričama, uvijek treba pratiti trag novca zapravo. Da. Pa u ovom slučaju nije samo trag novca, zato jer se ovdje ne radi samo o novcu. Novac je davno zarađen i on služi samo kao sredstvo stjecanja veće kontrole. Naime, kada čovjek malo pogleda svu tu priču oko GMO-a i sve te priče oko cijepljenja i sve te priče oko chemtrailova, na kraju krajeva ljudi još dan danas uopće ne znaju šta su chemtrailovi, a ja u isto vrijeme ih svaki drugi, treći dan na nebu iznad Zagreba, Pule, Zadra, Samobora, a najviše tu gdje živim, dakle Zagreb, Samobor, slikam i drugim riječima to je, kao što je rekao profesor Jeffrey Group u knjizi Korporatizam, to je najvidljiviji dio korporatističke urote ili plana, a u isto vrijeme onaj za koji najmanje ljudi može povjerovati da se zaista događa. Na kraju krajeva o tim chemtrailovima su postavljala pitanje u grčkom parlamentu, u talijanskom parlamentu, u europskom parlamentu i čak i kod nas Mirela Holy, isto saborska zastupnica, pitala vladu, samo su oni rekli da to ništa nije, da ne znaju šta je to i slično. Ne? Drugim riječima, kontrola ta, kad jednom shvatite, ok, neko želi novac i moć, ali zašto onda želi neučinkovitu i skupu GMO tehnologiju koja donosi gubitak još uvijek njima toliko nametnuti, onda dolaziš do zaključka da zapravo netko želi ozlijediti ljude, možda im smanjiti broj, možda im poništiti zdravstveno stanje, učiniti ih da žive duže ali nekvalitetno, učiniti ih ovisnih o lijekovima, jer većina tih lijekova su zapravo notorni otrovi, a da ne pričamo o tom da se novi lijekovi niti ne proizvode, niko za njih niti ne istražuje nove lijekove, nego se rađe usmjeravaju u izmišljanje novih bolesti koje onda liječe starim lijekovima ili nanovo patentiranim starim lijekovima. I kad sve to zapitate i kad vi vidite da su to dijelovi istog entiteta jednog zajedničkog, onda naravno da više nećete pripisivati događaje oko nas slučaju, nego ćete ih pripisivati namjeri. U trenutku kad otvoriš novine i vidiš da se nešto u Egiptu dogodilo, mislim, ne moramo ići daleko. Ja sam na faksu učio ono kad smo učili u osnovnoj školi, ono bolje rat nego pakt, digo se narod, kao kad je Jugoslavija potpisala trojni ugovor, pa se narod digao. Mislim, mi smo na faksu učili, povjesničari su 70. godina obznanili jasno da je to britanska tajna služba sa jednom vojnom huntom zapravo napravila državni udar. Znači nije bilo spontano. Nije se to digo narod, bolje rat nego pakt i slično, ne? Na kraju krajeva ta nova vlada je kasnije potpisala trojni pakt, što se isto nikad nije spominjalo u našim udžbenicima. Ali zašto iko misli da ako su ti ljudi to radili 40-ih, ako su radili 50-ih, 60-ih, 70-ih u Južnoj Americi, u Iranu, na Bliskom istoku, bilo gdje, na kraju krajeva možda i u Europi 30-ih godina, da su sad prestali? Nisu prestali. Kad vidite sljedeći put novine i otvorite novine i vidite da piše Egipat, pa vidite da piše Tunis i onda vidite po novinama da piše optimistični val revolucije, narod se konačno probudio, izbacio je diktature. I onda pogledate koji dolazi zamijeniti. I vidite da su to ljudi koji su odgojeni na američkim sveučilištima, u američkim centrima moći, ili su dapače oni isti vojnici koji su prije davali podršku u toj vlasti, sad više nema ovog eksponenta, ali oni su i dalje tu prisutni. I odmah ti bude jasno da je riječ o zakulisnoj igri i kao što je jedan ruski analitičar rekao na televiziji Raj 1 prije jedno mjesec dana, rekao je da nema nikakve spontanosti kod tih prosvjeda. Rekao je, vjerujete li doista da se preko Facebooka može okupiti ljude uopće i osim toga na spontane demonstracije vi ne možete skupiti više od 10 ljudi. To je poznato. 50, ajde. Da, a da ne pričamo da su recimo, da se danas zna također u kojoj mjeri su Facebook i Google odigrali ulogu tu, međutim, to su sama vrhuška. Face i Google je sudjelovala u tome. Znači, svi putevi uvijek vode prema
prema vrhovima tih korporatista, a tu dolje izgleda kao da se narod spontano budi, onda će zapravo tu silno nezadovoljstvo naroda tim tiranima, kao što je bilo u Americi silno nezadovoljstvo naroda George Bushom, oni zapravo kanalizirati u jednom smjeru, ponuditi lažnu nadu i zapravo cijeli taj val jednostavno potrošiti. Jer nakon što oni stave još jednog lažnog vođu ili obećanog nositelja pozitivne promjene i on to ne ispuni, jednostavno će se taj val optimizma, nade, želje za promjenom jednostavno istopiti, udariti u nešto, imat ćete obeshrabrene ljude koji zapravo nije im jasno što se zbiva jer se čini da nijedna opcija ne radi. Ne? Dakle, teorija urote, ti kažeš uopće nije teorija, to je stvarnost i zapravo je čudno kako se ta neka stvar koja je posve normalna u ljudskim odnosima, da se ljudi nešto dogovore, kao što smo mi se dogovorili u intervju, da se to naziva nekakvom teorijom urote. Mislim, ljudi se dogovaraju. Meni jedan profesor s kojim sam razgovarao u vezi nečeg jedne druge teme, farmaceutske, cijelo vrijeme je htio reći kako se nešto zbio, rekao, ma ne bi sad ja rekao da je to teorija urote, mislim sad će ovo izgledati kao teorija urote, ma nemojte im ja sam na kraju rekao, pa evo stvarno spomenite teorija urote, a zapravo on je rekao, ma zapravo je to bez veze, neće, možemo to nazvati teorijom interesa ako baš hoćeš, ne, ili bilo kako drugčije. Radi se o tome da ta teorija urote, jedan obični žig koji se stavlja, ako neko pita gdje je nestao avion koji lupio u Pentagon i kako je rupa tako mala od 4 metra i kako se čelik mogao istaliti i nestati i ispariti, kako su prozori pritom ostali čitavi, i ako ne možete nam to odgovoriti, onda ćete reći da to je još jedna teorija urote. I tako ćete raditi sa svime i zapravo to je jedna etiketa kojom se iz ovog, kao što se rekla, normalnog svijeta, prihvaćenog, odvajaju čudne stvari. Međutim, nevjerojatno u kojoj mjeri su ljudi već postali svjesni tih informacija. I osim toga, ključna je stvar da ako izbacimo tu etiketu, kad bi recimo zanemarili da postoji izraz teorija urote, onda bi se možda mogli gledati stvari realno. Ali ako već postoji izraz teorije urote, evo, ja sam smislio svoju vlastitu teoriju, to je teorija spontanog razvoja događaja. Znači, kad neko meni kaže, gledaj, vidiš slobodarske revolucije u Africi i na Bliskom istoku, ja mu velim, ja onda ako ja njemu recimo hipotetski kažem, ne, nije, to su ti dogovorili iluminati, korporatisti, elita, povukli su konce da bi napravili veći nered, znaš, njihov trag uvijek možeš pratiti po broju mrtvih, što siromašnih i slično, onda ono je veli, pa ti, to što ti pričaš je teorija urote. Ali on pritom nije svjestan da i on zapravo samo zagovornik jedne teorije i to nedokazane. I toj teoriji sam ja dao ime, kad on već smislili etiketu za ovakva pitanja, onda sam ja smislio etiketu koja glasi teorija spontanog razvoja događaja. Jer on zaista misli da se događaju spontano. Ali to je teorija i to je nedokaziva teorija, da pače to je teorija za koju postoji dokaz da nije točna. Kao što danas ljudi smatraju da se ekonomski ciklusi događaju spontano. Na ekonomskom faksu to uče. Smatraju da su nepredvidivi. U stvari, da pače, tu su teške kontradikcije, malo su nepredvidivi, onda jedne sekunde predstavnici banaka predviđaju što će biti, govore ljudima da kupe dionice koje onda propadaju. Ili su predvidivi ili nisu predvidivi, ali činjenica je da su ti ciklusi zapravo tako lako predvidivi. Kada novac puštaš je rast, kada ga povlačiš je recesija, a onaj ko to može raditi, taj zna kada će biti kriza i naravno iz tog razloga se događaju vrlo neobične stvari da mnogi od ovih ljudi nekom slučajnošću baš kupe ili prodaju prave stvari u prava vremena. Naravno, to pripisujemo. To je teorija slučajnog događaja. To je teorija spontanog razvoja događaja. Postoje ljudi koji vjeruju da je to slučajno i ja zapravo kad gledam, to mi je apsolutno nevjerojatno. Dogodilo se to da koliko neko može se činiti nevjerojatnim ta stvar, zato jer ima krivu predodžbu, on uvijek misli da neki urotnici nešto šuruju. Nije to tako napravljeno. To su jednostavno grupacije ljudi, u njih neki pojedinci ulaze, neki izlaze. To su strukture određene, ali pitanje koji je njihov krajnji cilj i do kojih, gdje je vrh, jedino se niko ne slaže oko toga gdje je vrh piramide. Svi se slažu oko metoda, rasprava oko metoda, načina, čak i ciljeva, svi ovi autori. Međutim, koji bi bio baš sami vrh piramide, tu postoji podijeljena mišljenja. Neko misli da je to financijska oligarhija, neko smatra da je to američko-britanska, treće smatra da su Bilderberzi, peti ih zove korporatistima, šesti ih zove nekakvim entitetima iz neke druge razine stvarnosti i slično. Makar u biti, ja mislim da su svi ti odgovori točni.